Jučer sam čestitao jednom čovjeku njegov rođendan. Čovjeku koji je mnogo puta izašao nam u susret. On se zove Milan Selak. A onda počeh da računam koliko dugo ja njega znam. Čitavi 32 godine. Računam i koliko puta mi je zvao piće na kuću, kada svratim kod njega u njegovoj kafani Marina. Koliko puta je znao sa nama sjesti u svojoj kafani Djevojački most, pa počastiti i mene, pokojnog Čutka, i Ismeta, i Čelu, i Mikić Zorana, i pokojnog Kalika, i mnoge druge. Koliko puta je znao da mi kao mladi ljudi, momci, vragolani, potrošili smo i kišu na naše ludorije, pa nam prebaci ili tutnu džep 50 ili 100 maraka sa riječima: uzmi, neka ti se nađe, možda ti treba za goriva ili izlazak. Sjećam se koliko je bio ponosan na Marinu i Gorana, koji je išao sa mojim mlađim bratom u istu školu i isti razred. A danas već porodičan čovjek i ponosni otac. Sjećam se i kako je Milan imao za svakoga lijepu riječ, veseli pogled i vremena da sa svakim sjedne i porazgovara, pozdravi ili piće zovne. Sjećam se kada Milan radi za šankom, jer konobarica nije došla na posao, pa ga zezamo da je on konobarica, a naš Milan poslužuje pića brže nego bilo koji profesionalac. Sjećam se i kada sam se pojavio nakon 22 godine na vratima MG kafića, pitajući za Milana. A Milan? Milan je ostao isti, baš isti. Isti osmijeh, ista živahnost, isto vrijeme za sjesti i porazgovarati. Prisjetiti se starih vremena, prijatelja i onih živih, a i onih pokojnih. Voli Milan i zapjevati, zagrliti i ponuditi da mu budeš gost na njegovom imanju. Ponosno pokazuje slike svoje djece i unučadi. Ponosno gledajući me i diveći se da sam izrastao u pravog čovjeka. Sretnem mu i sina Gorana, i on izrastao u čovjeka. Dobar čovjek, krasan momak, isti kao i sada već djed Milan. Vidio sam i Marinu. Bila je prelijepa curica, prelijepa djevojka, a danas prelijepa žena sa najljepšim osmijehom na licu. To je Milanova tatina Maza. Vidio sam i suprugu od Milana i majku od Gorana. Uvijek ista. Iako godine svoje rade, ali nikada nije osmijeh sa lica nestao, kao i blagi pogled i lijepa riječ. I eto, čika Milane, sretan ti rođendan i hvala ti za sve. Hvala ti što si kao čovjek sjedio sa mnom kada sam bio skoro pa dječak i davao mi savjete. Hvala ti i za ona pića i za onih 50 maraka. Hvala ti i za poziv na tvom imanju i onaj stisak očinske ruke. Hvala i Goranu za lijepu riječ i riječi da li mi treba kakva pomoć. Hvala vam, dobri ljudi. U čast porodici Selak i sretan ti rođendan, Milane. Pozdrav, dobri ljudi, dobri ljudi, dobri ljudi.